Pozdrav svima. Vježbe za trbušnjake su zasigurno nešto što velika većina vas, vjerujem, voli najviše raditi. Vidljivi trbušnjaci ili takozvani six packs su motiv za većinu vježbača, pogotovo muški. Danas ću vam demonstrirati tri jednostavne vježbe koje možete raditi bez ikakve opreme i uz to ću vam demonstrirati tri različite progresije, znači demonstracije vježbe za početnike, srednje težine i za one malo naprednije. Prije nego krenem s demonstracijama, htio bih si razbiti samo jedan vrlo popularan mit, a to je da ukoliko budete radili stotine trbušnjaka svaki dan, da ćete imati vidljive trbušnjake. To je jedna obična laž. Jedino što vam može dati vidljive trbušnjake i ravan trbuh je prehrana. Znači 90% je bitna prehrana. Ali ne samo za trbušnjake, za performanse, za sprječavanje bilo kakve bolesti i za dugovječnost. I ljudi stalno preskaču preko te prehrane, ali to je baza svega, vjerujte mi. Znači, kada sredite prehranu, sve ostalo će doći na svoje. Znači, bez obzira koliko radite kvašu trbušnjaka, isto teretanu u 6 puta tjedno trenirali, ukoliko vam prehrana nije čista, ukoliko ne izbacite sve žitarice, sav šećer, minimalizirate unos mesa, nikada nećete imati ravan trbuh, zato što će vam jednostavno iznutra cijelo vrijeme biti ostaci hrane i bit će vam trbuh na puput. Znači, kada sredite prehranu, trbušnjaci će doći sami od sebe. Ali naravno sa nekim vježbicama ih možemo još dodatno učvrstiti i poboljšati si performanse i zdravlje. Pa krenimo redom. Prva vježba koju bih vam htio demonstrirati je vrlo popularna vježba u gimnaziji, a to je hollow body vježba. Znači, vježba izgleda ovako. Ono što je jako bitno je da donji dio leđa pritisnete u pod. Donji dio leđa pritisnete u pod, koljena su sve na 90 i ruke su ravne. Znači, ovo bi bila varijanta za početnike. Ako hoćemo težati varijantu, znači varijanta srednje težine, je izravnamo noge i polako počnemo spuštati prema dole. Znači, spuštamo prema dole koliko god možemo da ne odvajamo donji dio leđa iz poda. Znači, ovo je jako bitno. Znači, vjerujem sada kada gledate ove video, ova vježba izgleda lagano, ali kad budete probali, vidjet ćete koliko je izazovna i zato što cijelo vrijeme morate stiskati donji dio leđa u pod i imati trbušnjake napnute. Krajnja varijanta, ravno ruke, ravno noge, prsti ispruženi, noge napete i cijelo vrijeme stišćemo donji dio leđa u pod. Ova vježba, kao i ostale dvije što ću vam demonstrirati, je najbolje da se radi na vrijeme. Znači, ja najviše volim kada vježbam koristiti Gymboss štopericu, jer na njoj mogu jednostavno podesiti vrijeme za rad, vrijeme za odmor i koliko runde želim. Doduše, isto ovakvu aplikaciju možete skinuti na svojim smartfonovima, ali ja ne preporučam to iz jednostavnog razloga, zato što čim imate blizu sebe, znači smartfon, automatski prvenstveno se više zračite. Druga stvar je, uvijek vas neko može nazvati, postavljam neku ili vam poslati poruku i umetati vas dok vježbate. Tako da, stvarno, evo, predlažem da uložite $20 u ovu zanimljivu igračkicu koja će vam služiti praktički beskonačno, zato što samo sve što trebate je mijenjati bateriju i super može doći i za vježbe, kondicije i praktično za sve što trenirate na vrijeme. Znači, stvarno, Gymboss je od početka tu u toj priči i oni su pokrenuli to mjerenje vremena i može se zakačiti na hlačice i stvarno je vrlo jednostavno lagan i trebalo bi ga koristiti u svakodnevno vježbanje. Znači, ovo su bile tri varijante za hollow body vježbu. Skrčene noge početnička, ispružene noge i polako prema dole koliko se može srednje težine, ispružene noge skroz i ruke ispružene skroz za napred. Sljedeća vježba, bočni plank. Bočni izdržaj, odnosno side plank. Početnička varijanta sa koljena, noge skrčene. Srednja teška varijanta, noge ravno. Napredna varijanta, noge odvojeno i ruke prema gore. Jako je bitno kod ove vježbe, znači da dobro pozicionirate lakat, da vam nije predaleko i da vam nije preblizu lut. Znači, neka bude lakat
ravno ispod ramena. I zadnja vježba je običan plank. Isto tako, znači početna varijanta sa koljena, srednje teška varijanta sa ravnim nogama i napredna varijanta, spoji podmakice i odvoji prema naprijed, znači da stvaramo veću polugu. Isto kao i sa ove druge dvije vježbe, i ova vježba se radi na vrijeme. Evo, kao što vidite, ne treba vam nikakva oprema, sve ove vježbe možete raditi doma, krenite sa početnim progresijama, nakon što spadate 60 sekundi, možete krenuti na sljedeću varijantu, a što se tiče običnog plenka, probajte doći sve do 2 minute i onda probajte ove malo naprednije varijante. Za hollow body 60 sekundi je isto neki dobar omjer. Eto, to bi bilo to, ali samo da još jednom napomenem, ništa ovo nije bitno ako ne jedete kako treba, znači prehrana je ključ. Počnite se zdravo hraniti i vidjet ćete kako ćete transformirati zdravlje. Do sljedećeg puta, s vama zdravlje i sreće.